nam došli u javnu ustanovu Djeca Sarajeva. Nalazimo se u vrtiću Ilijaš, jednom velikom vrtiću gdje ste vi svakodnevno dobrodošli, naši inače prijatelji, i hvala vam što propratite svaku od naših aktivnosti, a posebno ove namjenske gdje vas zovnemo da vidite šta to djeca rade u našem vrtiću, čime se zanimaju, kako uče, kako se razvijaju, kako se igraju. Ovdje u vrtiću Ilijaš u starijoj odgojnoj grupi vi ste danas jutros prisustvovali aktivnosti individualnog stručnog usavršavanja našeg dragog kolege Adnana Lisakovića. On je izdvojio jednu posebnu priču u toku ovog mjesečnog projekta pričanja priča djeci, gdje se razvijala i pažnja kod djece i govor kod djece. On je imao namjeru da sam napiše priču, ovo je njegova autorska priča o jednom lijepom pingvinu. Cilj svake aktivnosti je da nešto nauči. Tako se i mi trudimo u vrtiću da uvijek bude drugačije i neobično. Cilj ove aktivnosti je bio da se promoviše drugarstvo, prije svega kroz priču, a ujedno da se djeca malo zabave i nauče nešto novo. Mogu je doći do Kine i nazad od svekog keks. To je flash. Ja se trudim da malo, da kažem, sva čula onako budu uključena. Tako da je uvijek, kad je moguće, to koristim gitaru, to je onako jedno sredstvo, jedan instrument, jedno oružje koje je lijepo, na koje djeca lijepo reaguju, kao i na lutke. Pa kad god imam priliku da uključim sve te dakle, sredstva koja su mi na raspolaganju, ja to i pokušavam, nekad uspijem, nekad ne. Djeca su starijeg uzrasta, ona su slušala priču, vidjeli ste, pjevali su pjesmicu i sada evo trenutno rade po centrima gdje je ova priča prenesena na stolove. On će imati taj svoj feedback